U nedavnom videozapisu bili smo raspravljali o tome postoje li transrodne osobe. Vidjeli smo da transrodne osobe ne postoje, već postoje osobe koji iz ovog ili onog razloga tvrde da su osobe suprotnog spola ili nešto treće. U ovom videozapisu odgovorit ćemo na njihovu propagandu o takozvanom trećem spolu. Zašto je treći spol uopće tema rasprave? Vrlo jednostavno, zato što se kroz njega želi opravdati postojanje transrodnosti, transseksualnosti i ostalih sličnih ljudskih kreacija. Oni tako sami sebi stvaraju krila za svoj svijet, u koje mogu bezbrižno letjeti, no moraju paziti da ne završe kao slavni ikar. Izabiru podložice svojim neurednim i prljavim željama, te potom putem političkih i kulturnih institucija žele svima nama, a najgore od svega našoj djeci, nametnuti svoje krajnje degutantne ideje. Da ponovimo neke dijelove iz prošlog videozapisa o pitanju transrodnosti i kulturi kolapsa. Izjasnit se ženom, premda osoba bila muškarac, ili muškarcem, premda osoba bila žena, imalo bi jednaku težinu, kao da se neki čovjek izjašnjava da je riba. Naravno da čovjeku koji misle da je riba neće mu udovoljiti hirovima i željama, već mu pružiti stručnu pomoć. Isto tako, neće mu udovoljiti ni željama ljudi koji tvrde da pripadaju suprotnom spolu ili nečemu trećem i tražiti društveno i zakonsko prihvaćanje. Iako smo već o transrodnosti razjasnili u prošlom videozapisu, nećemo se zadržavati, ako ga još niste pogledali, da bi imali širu sliku o ovoj temi, svakako ga pogledajte. Iako se, nažalost, treći spol uvodi u nekim europskim zemljama i odnosi na takozvane transseksualce, odnosno osobe koje su navodno promijenile spol, tu strogo trebamo napomenuti kako zapravo promjena spola jednostavno nije moguća. Šminka pod nazivom operacija promjene spola je sakačenje postojećih spolnih organa i obična kamuflaža, jer ti novi organi nisu u stanju ispuniti funkciju koju obično ispunjavaju spolni organi bioloških muškaraca i žena. Dok sada pišem i istražujem kako stoje stvari u Europi po pitanju trećeg spola, vidim da Njemačka ponosno uzdignute glave kao vodilja Europe u financijskom svijetu, tako nažalost i ovaj puta u oskvrnjivanju čovjekovog morala stoji kao zemlja preteča u uvođenju ove nove razvratnosti u naše društvo. U Njemačkoj od 1. siječnja 2019. na snagu je stupio zakon prema kojem se osobe mogu izjasniti kao muško, žensko ili različito. Njemačka je dopustila svojim građanima da svoje odluke o spolu u prvom redu određuju prema osobnoj percepciji, ili ukratko rečeno, kako neki od njih kažu, nitko ne može dati bolju informaciju o svome spolu nego sam čovjek. Drugim riječima, prema njemačkoj ljevici, odluka o spolu treba se temeljiti jedino na samovolji pojedinca. Primijetio sam kako su neki ljudi u prvom videozapisu o pitanju transrodnosti i kulturi kolapsa pisali da se pod terminom treći spol misli na interseksualne osobe, onda treći spol nije relevantan za pitanje takozvane transrodnosti. No, to nije točno. Naime, čak i kad bi interseksualne osobe bile neka kombinacija muškarca i žene, njihova tijela ne bi bila nešto potpuno drugačije, neka treća vrsta tijela, zato jer imamo muško i žensko, bez trećeg. Nisam siguran za ostatak Balkana, ali mogu pretpostaviti da je vrlo slična situacija. Dakle, Hrvatska, kao zemlja članica Europske unije, te naša vlada, naši političari, naše kulturne ustanove teže tome kako bi slijedili europske standarde Njemačke i ostalih europskih država. Isto tako, kod nas se odmah počelo raspravljati o trećem spolu, sve do dana današnjeg. Umjesto da već, kad smo toliko dosljedni, da slijedimo moćnu Njemačku u svakom koraku koju ne naprave,
naša država, kao pas na lancu, priljubi se uz nogu svome gospodaru. I gdje god oni krenu, mi u korak za njima, iako je gospodar uvijek gospodar, a sluga ostaje sluga. Kao nerazvijena država, ne možemo držati korak sa europskim državama u mnogim stvarima, ali zašto ne bismo, kad već trčimo za njima, težili da ljudima pružimo koliko toliko pristojan život, da se narod osjeća sigurno u rukama vlasti, a ne da naši ljudi bježe iz vlastite domovine kao protjerani, i to u države koje ovakve zakone donose i koje su odavno izgubile svoj identitet. Umjesto da razgovaramo o bitnim stvarima što se tiče ekonomije i egzistencije našeg hrvatskog roda, kako vratiti ljude u domovinu, kako pomladiti populaciju, mi se brinemo o tome hoćemo li uvesti treći spol i hoće li istospolni parovi moći usvajati djecu. Dok god budemo imali ovakav način razmišljanja i brinuli se samo što će reći Europska unija, polako ćemo izumirati kao nacija. Izgubit ćemo vlastiti identitet koji je ovako narušen, te postati stranci u vlastitoj državi za koju su mnogi dali svoje živote. Ono što me najviše od svega rastužuje je činjenica da u nekim državama djeca počevši od 4. godine mogu donijeti odluku o promjeni svog rodnog identiteta, pa čak i započeti proces promjene spola. Nadalje, autistična djeca, koji inače imaju veću vjerojatnost da trpe zbog rodne disforije, su u zoni napada transrodnih aktivista, te oni u toj situaciji vide priliku, te potiču autističnu djecu da se podvrgnu operacijama spola, te se djeci i roditeljima podvaljuje priča kako je njihovo dijete zarobljeno. Ono što sam još pronašao i što je strašna činjenica, da se sve više djece izjašnjava kao transrodni. Kako čitam, pojavio se pojam transtrendera, odnosno osoba koje tvrde da su transrodne samo zato jer je to novo normalno, jer je to u modi. I tako svojim fikcijama oni korak po korak truju našu zajednicu, našu djecu, koje vrlo često u adolescentnoj dobi ne znaju što im je činiti. Pritisak društva, iskrivljen moral te iskrivljene društvene vrijednosti utječu na djecu da se izgube u polju seksualnosti i više ne rade po naravi koja je u njima, već po takozvanom novom normalnom. Da u današnjem društvu možeš biti što god želiš. Ostavit ću vam linkove stranica u opisu videozapisa ako želite pročitati više o ovim temama. Iako nas, vjerujem, mnoge ova tema ražalošćuje, ono što je najvažnije i nikad ne smijemo zaboraviti, čovjek je stvoren kao muško ili žensko, muška duša ili ženska duša, i naša tijela u svom biološkom spolu održavaju ovu stvarnost. Ljude koji imaju poremećaj rodnog identiteta treba poticati da liječe temeljnu psihološku iskrivljenost, rodne disforije, savjetovanjem i nehormonalnom terapijom, kako bi pomogli osobi da dublje shvati ko su kao ujedinjeno tijelo i duša. Sjetimo se iz prvog videozapisa na ovom kanalu da je čovjek u konačnici duh, duša i tijelo. Postoji li onda treći spol? Ne, ne postoji treći spol. Mislimo li pak da se političkom i medijskom propagandom, kao u njemačkom primjeru, može promijeniti stvarnost ljudske spolnosti? Grdno se varam. Naime, koliko god to čudno moglo zazvučati, ako nešto postoji na papiru, nije nužno da postoji u stvarnosti. Slijedeći Tomu Akvinskog, velikog nam filozofa, u njegovim tekstovima možemo izvući bit. Pa tako postoji i bit čovjeka, to jest, kako on to naziva, čovještvo. Čovjek je biće koje posjeduje zbiljsku narav, na kojoj imaju udjela svi ljudi. Kako muškarci, tako i žene. No čovjek nije samo racionalna supstancija.
nego također i osjetna, živa te tjelesna supstancija. Čovjek je tako jedinstvo duše i tijela. Drugim riječima, čovjek je biće sastavljeno od nematerijalne duše, koje oblikuje tvar, tvoreći živo, svjesno, društveno i razumsko biće, koje je po svojoj naravi spolno biće. Da, vjerujem, kao i meni, tako i vama, jer tvrda je to besjeda. Tko je može slušati?